Hvaljen Isusi Marija. Poštovani gledatelji, gledate Radosnu vijest. U prostorijama Centralnog bogoslovnog sjemeništa u Splitu održan je međubiskupijski stručni skup za odgojiteljice u vjeri. Međubiskupijski stručni skup za odgojiteljice u vjeri na temu kako primjereno odgovoriti na religiozne potrebe djeteta rane i predškolske dobi održan je u subotu 22. travnja u prostorijama Centralnog bogoslovnog sjemeništa u Splitu. Odgoj u vjeri rane dobi je jedno dragocjeno razdoblje u čovjekovom životu koje se rijetko ponavlja. Znači, to je vrelo kompetencija koje su u nastanku. I zato s tom dobi trebaju raditi ljudi koji su posebno senzibilizirani, koji su posebno stručni. Potrebno je da odgojitelji posjeduju osobne kompetencije koje su u stvari kompetencije vjernika, a to znači da su autentični, da su svjedoci, da su oni prvi oni koji vjeruju u Boga, ali isto tako da su pravi odgajatelji, da znaju u stvari djecu odgojiti najprije onim općim ljudskim vrijednostima, kao što je to poštenje, kao što je to izbor između dobra i zla, što je istina, što je laž, isto tako lijepom ponašanju, a tek onda otkriti to lijepo kao nešto što je Bog stvorio i što je dao u svima nama da možemo biti dobri, da možemo biti milosrdni, da možemo biti on cjeloviti ljudi. Utoliko je ovaj skup jedan put godišnje otvara određene teme. Kao ovaj put izabrali smo jednu temu koja je dosta široka. Dakle, koje su to sve mogućnosti i kako primjereno odgovoriti na potrebe djeteta rane dobi. Znači, tema je dosta široka, imat ćemo radionice, imat ćemo jedno uvodno predavanje i evo, pokušat ćemo pomoći našim odgajateljicama o vjeri, i to uvijek radi katehetski ured Splitsko-makarske nadbiskupije, pomoći i biti im podrška u njihovom stručnom usavršavanju, da jedan put godišnje dobiju i one jednu potporu, na neki način da ih osnažimo za to vrlo važno, vrlo, vrlo vrijedno djelo koje one rade. Nemojmo zaboraviti da su one najprije odgajateljice, a onda da su poslije toga završile jedan poseban seminar za odgajateljice u vjeri i da se trajno usavršavaju. Mnoge od njih su završile još i dodatnu katehezu dobrog pastira, Montessori pedagogiju, tako da su to zaista, možemo reći, dragocjeno blago u našem narodu. Taj personal je izuzetno, izuzetno bitan za odgoj naših budućih generacija. Agencija je ustanova koja prati, promiče i unaprijeđuje odgoj i obrazovanje od predškolske do srednjoškolske razine i u tom smislu odgojiteljice u vjeri su također ciljna skupina koju prati agencija, za koju organizira stručne skupove i stručno usavršavanje. Nažalost, evo posljednje 3 godine zbog pandemije koronavirusa nismo imali stručne skupove i doista se radujem ovom danas stručnom skupu. Tema je izabrana i mogu reći da je došla nekako od samih odgajatelja u vjeri, jer je to jedna prevažna tema. Dakle, kako odgovoriti na religiozne potrebe djeteta rane i predškolske dobi. O tome govori niz dokumenata od civilnih preko crkvenih dokumenata, a osobito bih istaknula direktori za katehezu koji zapravo kaže da je to vrijeme vrlo dragocjeno u kojemu se događa ta prva ljudska i religiozna socijalizacija i gdje djeca uče zapravo na temelju promatranja, na temelju primjera, i zato je taj odgajatelj u vjeri uz njihove roditelje vrlo važna osoba u njihovom životu. A dijete je otvoreno za tu religioznu dimenziju, ono zapravo osjeća i razumije i otvoreno je za ta pitanja o postanku svijeta, o Bogu, o dobroti i tako dalje. I zapravo jako je važno njegovati tu dimenziju i imati zapravo dobre, kvalitetne i kompetentne odgojitelje u vjeri. Predavanje na temu odnos odgojitelja u vjeri i djeteta održala je časna sestra Jelica Đuzel. Djetetov religiozni potencijal koji često nalikuje na bljesak koji u jednom trenutku nastane i nestane uz pomoć okruženja i odgojitelja u vjeri, koji je uvjetno rečeno najvažniji dio vjerskog okruženja, prelazi u postojani habitus.
Međutim, da bi se to dogodilo, najprije odgojitelj treba biti beskorisni sluga, biti svjestan da je on beskorisni sluga iz Evanđelja, jer ono što on daje znatno je manje od onog bogatstva što ga dijete nosi u sebi i očituje samom odgojitelju. Ukoliko taj stav odgojitelja izostane, postoji opasnost da se bogatstvo djetetova potencijala, religioznog potencijala, osiromaši, čak deformira ili nažalost i izgubi. Postoji opasnost također da ometemo onaj unutrašnji dijalog između unutrašnjeg učitelja Isusa Krista i njegova učenika, to jest u ovom slučaju djeteta. Odgojitelj u vjeri koji zna ispravno služiti djetetu, osjetit će i sve više nekako doživljavati da dijete zapravo služi njemu, jer ga prenosi u Kraljevstvo nebesko koje pripada djetetu, kako je rekao i sam Isus. Nakon predavanja održane su i pedagoške radionice, a jednu od njih je pripremila odgojiteljica u vjeri Jelena Mamić. Ovdje na ovoj radionici sam zajedno s kolegicom Petrom Mrduljaš. Tema naše radionice je malim korakom do velike tajne. Samo dijete se rađa s određenim potencijalima i jedno od tih potencijala je također duhovna dimenzija. Dijete istražuje, od samog rođenja ono istražuje, ono se čudi, ono se divi, ono nije užurbano kao mi, ono je u svakom trenutku ovdje i sada i upravo to mu omogućuje da stupi u cjeloviti odnos sa samim Bogom. Mi odgojitelji nismo tu da mu prenosimo tu duhovnu dimenziju, mi smo tu da posredujemo evanđelje, da dijete pratimo. Mi odgojitelji volimo jednu izjavu koja kaže Bog uvijek dođe prije misionara. Mislim da sami mi odgojitelji trebamo biti zahvalni, sretni i ponosni što možemo rasti zajedno sa djetetom i samim time, zajedno s njime, svakodnevno prerađujemo Božje riječi i samim time također svoj život unaprjeđujemo. Poslije stanke uslijedili su primjeri dobre prakse. Dodajmo i kako je prije početka skupa održana sveta misa za odgojiteljice u vjeri, a predvodio ju je generalni vikar Splitsko-makarske nadbiskupije Don Franjo Frankopan Velić. Okrugli stol pod nazivom Mladi s problemima u ponašanju održao se u organizaciji Caritasa Splitsko-makarske nadbiskupije. Okrugli stol pod nazivom Mladi s problemima u ponašanju, evo vam dijete, popravite ga, održan je u sklopu projekta UPS u petak 21. travnja u Bračnom i obiteljskom savjetovalištu Splitsko-makarske nadbiskupije. Caritas Splitsko-makarske nadbiskupije nositelj je projekta UPS, unapređenje, podrška, savjetovanje. Projekt provodi u partnerstvu s Dječjim domom Maestral te općinom Klis. Ciljana skupina tog projekta jesu stručnjaci koji rade s mladima s problemima u ponašanju, potom maloljetnici s problemima u ponašanju te mlađe punoljetne osobe i članovi njihovih obitelji. Danas smo evo organizirali ovaj okrugli stol koji je namijenjen našim partnerima i suradnicima te je nastao kao plod iskustva dosadašnjeg rada. Cilj ovoga okruglog stola jest da kroz jednostavan, otvoren i kreativan proces vođenja suradničkog dijaloga dođemo do određenih ideja na temu rada sa maloljetnicima i mlađim punoljetnim osobama s problemima u ponašanju, članovima njihovih obitelji te o mogućim intervencijama, odnosno nekim novim perspektivama u radu sa navedenom ciljanom skupinom. Naš projekt je specifičan po tome što ne radi isključivo sa mladima s problemima u ponašanju. Dakle, u našim programima ne promatramo pojedinca apstraktno i izolirano, što više promatramo ga u njegovom socijalnom, a posebno mikrosocijalnom okruženju, što znači da u naše programe uključujemo i njihove roditelje, te braću i sestre, što je zaista od iznimne važnosti kada su u pitanju mladi s problemima u ponašanju. Dugi niz godina u Caritasu Splitsko-makarske nadbiskupije maloljetnici s prijestupima u ponašanju odrađuju svoju kaznu kroz humanitarni rad te rad za opće dobro.
U Caritas se provodi posebna obveza, znači humanitarni rad, djeca koja izvrše nekakvo prekršajno ili kazneno djelo, umjesto da idu na nekakve teže oblike nekakvog sankcioniranja ili pedagoških mjera, u biti dobiju odgojnu mjeru u koju dolaze u Caritas odrađivati rad za opće dobro. Kroz rad sa njima shvatili smo da u biti ta djeca nije dovoljno da dođu samo odraditi humanitarni rad, jer su to obično i ljuta djeca, nesretna djeca, sami su prepušteni negdje u svojim problemima sami sebi, pa kao takvi i ne izvršavaju redovito tu obvezu zbog evo tih problema zbog kojih su tu. Tako da je u Caritasu već ovo drugi projekt koji je napisan, drugi europski projekt koji je napisan upravo za tu populaciju. Prvi projekt je bio More i ovo je sad projekt UPS, kako je kolegica prethodno rekla. Razlika između Mora i UPS-a je tu što smo u ovom drugom europskom projektu shvatili da je nužno uključiti obitelj u cijelu tu intervenciju prema maloljetnicima, jer zapravo naša djeca su odraz nas samih i njihovi problemi su zapravo pokazatelji nekakvih većih ili širih situacija obiteljskih u kojima se oni nalaze. Napravili smo posebni program za roditelje koji se zove Krug povjerenja i program za maloljetnike koji se zove Rasti i cvitaj, koji se u određenim momentima susreću na način da se radi radionice, nekih 12 edukativno-kreativnih radionica smo imali za roditelje, isti toliki broj za maloljetnike, znači odvojeno, a zajednički smo imali isto tako radionice za obitelji sa maloljetnicima i sa njihovim obiteljima. S tim da se radilo individualno sa svakim pojedinim roditeljem i sa maloljetnikom. Znači, u takvom jednom radu smo došli do zaključka da je istina ovo što smo prethodno rekli, da je problem u ponašanju maloljetnika zapravo samo jedan simptom jednih konstelacije svih tih međusobnih odnosa u obitelji, ajmo to tako reći. Predstavnik općine Klis nam je otkrio zašto su se odlučili uključiti u ovaj projekt. Općina Klis u ovom projektu sudjeluje kako bi što više pomogla djeci i njihovim obiteljima, znači maloljetnicima i mlađim punoljetnicima na području urbane aglomeracije Split, kako bi oni se integrirali što lakše u društvo i kako bi tu integraciju u društvu postali korisni i sebi i svojoj obitelji i društvu i lokalnoj zajednici na području općine Klis i šire. Općina Klis ne sudjeluje inače samo u ovome projektu, ona i sudjeluje u raznim još projektima, to je Zaželi, Narodna knjižnica i čitaonica, isto tako sudjeluje u nekim euro projektima, Dobro vatrogasno društvo općine Klis isto sudjeluje u nekim projektima, EU projektima, tako da mislim širok je spektar tih projekata iz europskih fondova u kojem sudjeluje općina Klis, tako da svi ti projekti inače služe za unapređenje života na području općine Klis i šire, te zbog toga da kako bi stanovnici imali što ugodniji i kvalitetniji život. Caritasu naše nadbiskupije želim obilje Božijeg blagoslova u budućoj provedbi projekata koji služe za društvenu izgradnju naših maloljetnih sugrađana. Ovogodišnja sportska smotra katoličkih srednjih škola u Republici Hrvatskoj održana je u Sinju. Sinj je bio domaćin sportske smotre katoličkih srednjih škola u Hrvatskoj. Okupili su se brojni učenici od Osijeka do Dubrovnika koji su odmjerili snage u malom nogometu, košarci, odbojci i šahu. Škole su radi učenika prvenstveno i za njih se moramo truditi da njihov život, njihova druženja budu što intenzivnija i da upoznaju na neki način cijelu Hrvatsku. Mnogi nikad nisu bili u Sinju, zato je nama izuzetna čast da od 12 katoličkih srednjih škola u Hrvatskoj da smo upravo mi domaćini ove nanovo oživljene, ja bih rekao, tradicije. Od 12, kako sam spomenuo, katoličkih srednjih škola, ovdje se odazvalo 10 škola na ovogodišnju smotru sportsku. Dvije škole su, nažalost, morale odustati, nisu mogle doći zbog nekakvih kolizija i drugih obaveza. Ali evo, ovdje smo u velikom broju, ima nas preko 250,
natjecatelja i nešto mentora, naravno svaka grupa je u prati svake grupe je nastavnik, nastavnica, imamo i nekoliko ravnatelja. Smotra se održava pod pokroviteljstvom Nacionalnog ureda Hrvatske biskupske konferencije za katoličke škole. Tajnik ureda Daniel Holeš istaknuo je kako katoličke škole svoj izvor imaju upravo u Isusu i Evanđelju. Iz radosne vijesti proizlazi cilj katoličke škole, a to je odgoj cjelovite osobe. I upravo u tom odgoju cjelovite osobe znači odgoj i duha, a odgoj i tijela. I ovdje učenici, možemo reći, prikazuju i pokazuju javno što to znači odgojiti jedno i drugo. Zato što natjecanja jesu, možda igre, to jesu natjecanja, ali nisu natjecanja u smislu samo da se natječe da bude jedno prije drugih, nego da se u tim natjecanjima pokazuje zajedništvo, da se, možemo reći, i osnovi nova prijateljstva, da se u ovome svemu, u ovima natjecanjima, u ovima igrama, pokaže da jedna katolička škola nije otok za sebe, nego da svaka katolička škola je dio zajedništva, dio svih katoličkih škola. Tako da se onda, možemo reći, upoznaju svih 12 katoličkih škola srednjih koje trenutno jesu, da se oni međusobno upoznaju, da posjete, evo, mislim da je jedinstvena prilika i većini učenika da dođu u Sinj, jer niko od njih sigurno nije bio u Sinju do sada. U ime grada Sinja učenicima i njihovim mentorima obratio se zamjenik gradonačelnika Denis Bobeta. Sinj je grad sporta, isto kao i naša Cetinska krajina. Znači, Perjani su našega sporta, nogometni klub Junak, i Alkar, kojemu sam ja predsjednik, koji se sad natječe u premijer ligi najvišem rangu košarke. Imamo sad tu i rukometašce koje su nakon nekog određenog vremena izborili isto ulazak u najveći rang rukometa i mnoge brojne sportove. Stoga, evo, uz ovo sve što posjedujete, uz ovu dobrotu, pohađanje ovakvih škola, ja vam želim da i uspijete u vašem naumu, našem natjecanju, da se družite, kako je rekao Gvardijan, i da to ne bude samo jedno borilište, nego da bude jedna ljubav, da bude jedan mir i da bude jedna dobrota. Provincijal Franjevačke provincije Presvetog Otkupitelja fra Marko Mrše istaknuo je da je ovo natjecanje prilika za sve da dožive zajedništvo i razmijene iskustvo. Sveti Pavao je nakon prijeđenog puta svoga života, znači, što je izrekao u perfektu u prošlosti, osvrnuši se na svoj život, rekao: dobar sam boj bio, trku završio, vjeru sačuvao, a ja bih u kontekstu ove ljepote, mladosti i sportskih nadmetanja rekao sljedeće: trudit ću se dobro igrati, to sad govorim možda vaše ime, kao pobjednik završiti i sačuvati vjeru u ljudske i kršćanske ideale zajedništva, dobrote, pravednosti i nadasve iskrene vjere u Isusa Krista. Dobro nam došli i neka vas ovo druženje kroz sportska natjecanja u plemeni u svakom smislu te riječi. Mnogi učenici pokazuju veliki interes za upis u katoličke škole. Svijet u kojem danas živimo često odvodi mlade od Isusa, no programi ovih škola daju znanje i odgoj utemeljen na istinskim vrijednostima. U Hrvatskoj trenutno da su 24 katoličke škole, od toga 12 je osnovnih i 12 srednjih katoličkih škola, uglavnom gimnazija koje djeluju kao klasične gimnazije ili opće ili jezične gimnazije. Te naše gimnazije, njih 12, upisale su 2500 učenika, što nije za Hrvatsku jedan zanemariv broj, iako još uvijek mi imamo prostora za napredak. Često nam je infrastruktura zapravo ta koja nas sprečava da ne upišemo i oskudni smo prostorima. Mi slijedimo jedan pozitivan trend Hrvatska. Dakle, u Hrvatskoj sigurno postoji još dosta prostora za nove katoličke škole, pogotovo osnovne katoličke škole. Mislim da ne bi trebalo biti veće sredine niti regije, da ne bi trebalo imati u ponudi jednu katoličku školu, i to je definitivno stvar povjerenja. Dakle, prvenstveno i roditelja koji itekako bdiju od samog rođenja njihove djece gdje će već vrtić pohađati, pa onda je velika potražnja i preporuke su da se dijete negdje smjesti u katolički vrtić koji vode časne sestre ili netko iz crkve. Tako isto za srednje škole. Dakle, nema nijedno naš učenik koji je baš onako zalutao. Dakle, ipak nešto se cijeni i prepoznaje u toj školi na odgojno-obrazovnom planu. Jer važno je izgraditi cjelovitu osobu koja će jednoga dana, svjedočeći Evanđelje, donositi pozitivne promjene u društvu.
Monsignor Marin Barišić, splitsko-makarski nadbiskup u miru, krstio je 8. dijete u obitelji Ajduk. U prilogu pogledajte kako je bilo. Na nedjelju Božijeg milosrđa, 16. travnja, splitsko-makarski nadbiskup u miru, monsignor Marin Barišić, predvodio je misno slavlje u crkvi Svetog Stjepana prvomučenika u Opuzenu, tijekom kojeg je krstio malu Mariju, 8. dijete Damira i Božane Ajduk. Marija, ja te krstim u ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Veliko je bogatstvo imati djecu. Mi smo se odlučili bili za neki veći broj, s 5, ovo smo dobili sad bonuse, pa očito Bog obilato dariva koji je otvoren život. Nama svakako u kući nije dosadno, imamo jedni druge za zezat se, smijat se, moliti zajedno i stvarno, ako ikako mogu, mlade obitelji da budu otvoreni životu, da, jer Bog će se pobrinuti za štrucu kruva i za hranu, ali onu radost koju dobijemo u svakom novom životu, to niko ne može platiti. Monsignor Barišić je istaknuo kako je obitelj temelj društvenog razvoja. Obitelj je sveta stvar. Iz obitelji smo svi rođeni, ili tako. I na svoj način čovjek želi svoju obitelj, tu se ostvaruje, evo, kao majka, kao otac, i žao mi je da imamo puno mladića i djevojaka koji nisu oženjeni, nisu udati, jer život nastaje iz obitelji. A ako nema života, onda smo na svoj način ugroženi od smrti, nećemo funkcionirati. Vidite koliko danas kažu nema radne snage. Treba ugostiteljstvo, treba za gradnju i tako dalje. Obitelj nam je svetinja i normalni smo ako imamo obitelj, i obitelji se formiramo kao ljudi. I za odgovornost, i za iskrenost, za poštenje, za osjećaj solidarnosti. Zato bih želio da imamo što više mladih obitelji i normalne obitelji, ali svi znamo da danas to nije lako. I zato bih želio da svatko ko može, društvena razina, crkva, evo radim, trudimo se, da stavimo obitelj u središte svog rada i razmišljanja. Nadbiskup je naglasio kako je molitva posebno važna za duhovni razvoj djece i njegovanje kršćanskih obiteljskih vrednota. Molitva nam je potrebna, ona povezuje međusobno jedne i druge. Zapravo, ona daje dušu obitelji. I zato bih želio da majke najprije otkriju osobnu molitvu i da onda zajedno to sa djecom, evo, rastu u toj molitvi, jer molitva prati nas iznutra, nije samo ovaj pogled vanjštine. Molitva gleda unutar, za dublje, razumije onda i potrebe, poteškoće, radosti, žalosti. Molitva daje prostora Gospodinu da on uđe u naše odnose, u naše domove. I zato bez molitve smo gladni i žedni. I zato bih želio da budemo nasićeni radošće iskustvom molitve. Župnik don Ante Antunović zahvalio je monsignoru Barišiću na predvođenju euharistijskog slavlja, čestitavši obitelj Ajduk na hrabrom svjedočenju kršćanskog sebedarja. Obitelj Ajduk, osim malene Marije, Gospodin je darovao Josipa, Franu Jakova, Petra, Luciju, Mihaela, Gabriela te Rafaela. U petak, 28. travnja, započinje devetnica u čast Svetoga Dujma, zaštitnika Splitsko-makarske nadbiskupije. Misa je u 19 sati, a predvodi je Splitsko-makarski nadbiskup u miru, monsignor Marin Barišić. Program cijele devetnice možete pronaći na web stranici naše nadbiskupije. Poštovani gledatelji, to bi bilo sve od nas za večeras. Vidimo se sljedeći tjedan.